Pitanje biće sasvim sigurno jedno od velikih i važnih i ključnih pitanja razvoja Hrvatske. Želimo li gospodarski razvoj i gospodarski rast, moramo imati dovoljno radne snage. Evo upravo ova i prošla godina pokazuju da u sektorima građevine, u sektorima turizma, u onim sektorima gdje smo iznimno snažni, nedostaje radne snage i moramo ju nadomjestiti snagom koja dolazi sa vanjskih tržišta. Donedavno to nije bilo toliko vidljivo i upečatljivo jer je radna snaga dolazila iz susjednih zemalja, dolazili su ljudi iz sličnog civilizacijskog svijeta koji su dijelili u velikoj mjeri vrijednosti koje su karakteristične za Hrvatsku. Međutim, danas nam dolaze radnici iz dijelova svijeta koji su drugačiji, s drugačijim navikama, s drugačijim običajima, s drugačijom tradicijom. I bit će veliki izazov socijalizirati te ljude da i oni prihvate vrijednosti koje karakteriziraju Hrvatsku kao državu i kao društvo. To imamo u stvari brojna negativna iskustva zapadnih zemalja. Neki već provode taj proces socijalizacije i integracije desetljećima, pa se pokazuje da je on samo djelomično uspješan ili u nekim zemljama i neuspješan. Znači, to je veliki izazov, sigurno je da će u godinama koje dolaze trebati osigurati i kvalitetnu strategiju i pristup rješavanju tih izazova i to je jedno od novih izazova s kojima će se Hrvatska susretati. Međutim, imali smo mi i većih izazova u prošlosti pa smo se s njima borili, tako da vjerujem da ćemo i ovdje naći rješenja koje će osigurati da imamo priljev radne snage u onoj mjeri koliko je nužan, ali da pritom ne narušimo kvalitetu života. Tu primarno mislim na sigurnost i da te ljude integriramo, da prihvate temeljne vrijednosti na kojima počiva hrvatsko društvo.